Može. Pozivam sve građane da izađu danas na izbore. Europarlamentarni izbori bitni su za Hrvatsku jer se u Europskom parlamentu kroji više od 80% zakona po kojima danas živimo u Hrvatskoj. Zato su bitni, izađite na izbore i dajte glas onome koji smatrate, za kojeg smatrate da će najbolje predstavljati vas i vaše vrijednosti i koji se dokazao već svojim radom i u Hrvatskom saboru i na hrvatskoj političkoj sceni. Nemojte dopustiti da svojim neizlaskom netko drugi bira za vas. Za što ćete se zalagati kao budući zastupnici? Tko god bude išao u Europski parlament od strane Mosta, zalagat će se upravo za ono što smo isticali cijelo vrijeme za vrijeme europske kampanje. Dakle, za zajednički vrijednosni okvir temeljen na kršćanskoj baštini, za normalne zelene politike koje idu u interesu poljoprivrednika, također za normalnu politiku vezanu za migracije, tako da Hrvatska pa i druge države članice Europske unije budu sigurne zemlje, sigurne za njihove obitelji kojima žive. Također, za niz drugih politika gdje će nam centar biti čovjek svih politika. Jer smatram da u trenutku kada je centar svih politika čovjek, onda u konačnici možemo živjeti zadovoljno, možemo živjeti sretno i možemo živjeti odgovorno i prema drugima i prema okolišu. Hvala vam. Zašto odaziv birača nije kao na proteklim izborima? Kojim proteklim? Prošlim izborima. Koji su prošli? Ovi za parlament. Parlamentarni, našim parlamentarnim izborima. Znate na što mislite? Ne, pa moram pitati, trebam jasno na koje, na koje izbore mislite. Što se tiče europarlamentarnih izbora, pokazalo se da oni uvijek imaju manju izlaznost nego parlamentarni izbori kada se bira zastupnike za Hrvatski sabor, iz razloga što građani još uvijek ne vide važnost, a za mene su tu najviše odgovorni oni koji upravljaju danas Hrvatskom, oni ne vide važnost europarlamentarnih izbora. Nije im se posvijestilo, niti je u interesu vladajući da to naprave, da su europarlamentarni izbori bitni jer se tamo zaista u Europskom parlamentu kroje zakonodavni akti po kojima mi poprilično živimo u Republici Hrvatskoj. Taj teret odgovornosti trebaju ponijeti oni koji upravljaju, a nažalost njima je u interesu da što manje ljudi izađe kako bi njihova vojska bila u postotku veća pa dobili više mandata. Pa ja bih volio da odaziv bude veći nego što je bio za prošle europarlamentarne izbore. I još jedno pitanje, zašto je izostala jača kampanja za ove europarlamentarne izbore? A meni je drago da je Most imao najjaču europarlamentarnu kampanju, da smo se istaknuli i pozitivnim inicijativama i angažmanom. A zašto su vladajući imali slabu kampanju? Pa mislim da sam dao odgovor u prethodnom vašem pitanju. Njima nije u interesu da građani znaju da se uopće događa izbor. Njihovi glasači znaju, zato se ne trebate brinuti. Hvala vam.